Hrvatska država prema hrvatskom ustavu i hrvatska državnost kao fakat i ono povijesni faktotum, stalno je nalaziš negdje, postoji iz, sigurno iz 9. stoljeća, iz onog, od onog datuma koji obilježavamo kao dan hrvatske diplomacije, kada je papa pisao knezu Branimiru, moj dragi sine Branimire, 879. neki lipanjski dan. Tu se prvi put spominje hrvatska država i to iz pera jednog rimskog pape. To može biti dan državnosti. Jer hrvatska država je, hvalimo se mi u svom ustavu, ponosni smo na to, dičimo se, starija od 1990. Ona ide, kaže se, još u hrvatske knježevine u 7. stoljeću, koje uopće ne postoje, da se razumijemo, dakle, to je izmišljeno. Ali u 9. da, u 9. prije Srbije. To treba biti dan državnosti, dan neovisnosti. E, to je kad je državnost perfektuirana, kad je potpuno, dakle, ono sjela, kako da kažem, u ležište, kad je kliknula. To je 1991. godina, dakle, 26.5., ali to nije državnost, to je neovisnost. Možemo govoriti i o 8.10. kada je Hrvatski sabor konvalidirao privremeno suspendiranu odluku iz lipnja iste godine, ali pod međunarodnim pritiskom. Tako da je u stvari ona izvorna, stvarna, genuine odluka Hrvatskog sabora o neovisnosti, dakle o raskidu svih državno-pravnih veza ili sveza, kako god ko volio, ta odluka je donesena 25. lipnja 1991. godine i to je dan neovisnosti. Dan državnosti ili datum pisma pape knezu Branimiru ili ništa, jer piše u ustavu. I što je to teško shvatiti? I kao što je rekao jučer Plenković, kako je rekao, da ja kršim tu, da svako treba poštivati, da se svako treba, da, kak je pisala, da svako treba... A nije baš tako, malo oštrije je bilo. Ono tipa pod prijetnjom hapšenja. Ono, mislim, bio dan bezbednosti je bio 13.5. ko treba čovjeka razumjeti, to još uvijek ovoga, trnci su u rukama. Dakle, ja nisam organizirao prosvjede protiv dana državnosti 30.5. mada bi to bilo demokratski moguće, ali nisam. Ja sam samo rekao, dečki, ja o toj farsi u danu pečenih volova neću sudjelovati. I ako nemate bolju ideju od koncerta u HNK, tipična štreberska ono finta, dakle, nemaš nikakvih ideja, koncert, zavališ se, prčkaš po mobitelu, malo drijemaš, nemaš niš zeznut, ne, ako neko zezne, zeznut će ljudi koji stvarno rade, to su svirači i pjevači, i onda kažeš, organizirali smo, naš ono, program za dan državnosti, ne, mogli smo organizirati turnir za turnir u Beli, ili u Briškuli, mislim, ono, za dan državnosti, dakle,